dan i dobrodošli u još jedan Zagrljaj ljepote. Pred vama je pola sata korisnih savjeta, zato ne gubimo vrijeme, ostanite uz nas. Na samom početku valja se dobro razgibati, zato vježbajte s nama, vodimo vas na dobar trening uz pomoć našeg trenera. Još jednoj rubrici vježbajte s nama, vjerujem da su naši gledatelji spremni, da Marka već dobro poznate, vježbat ćete i danas. Jesi dobro, Marko? Jesam, super. Ti nemaš muskuli prije ima. Koliko si u kondiciji, koliko imaš muskuli? Dobro, evo kad smo ga već spomenuli, kako si na brzinu pomoći malo, ako baš jednostavno? Pa pomoći sa toplom kadom, sa šetnjom i stezanjem, obavezno da se stegnemo jutro na večer, eventualno ako je jako muskul udar, opet nešto protiv bola, protiv bola ili nešto ne preferirati. Saunica? Saunica odlična, ali najviše će pomoći topla kupka i recimo bilo bi idealno da upaljena područja stavite na, recimo ležite u kadi 15-20 minuta, a uzmite svakih 5 minuta tuš sa hladnom vodom i pređete i izmasirate područja koja su upaljena i onda opet osmarate i stežete. Recimo kod noga je jako bitno da ih stavite na povišeno i tako. Dobro, sve mi boli od sumičučnja, ali danas radimo nešto drugo, što ćemo? Danas radimo sklopku, po meni najbolju vježbu za trbuh. Radit ćemo pravu veliku sklopku i malu sklopku za ljudi koji ne mogu napraviti. Radi kompletno trbuh i smatram da je jedna najbolja vježba za trbuh. I za žene, i za muškarce, možemo raditi doma, možemo raditi... Doma samo nam treba podloga i ništa više. Ajde poprosti, zanimljamo kako će to. Ajde. Početak vježbe je legnemo skroz na podlogu, spružimo ruke iznad glave, noge stavimo ravno i pokušamo se u sredini tijela potaknuti, znači sa šakama noge. Za početak spustite opet ruke i noge na pod i ponovimo. Ima teža varijanta kad ne spuštamo ruke i noge na pod, nego držimo cijelo vrijeme u zraku. I postoji lakša varijanta za ljude koji ne mogu napraviti pravilnu sklopku, samo se spričite u sredinu i opet spustiti noge na pol, smrčiti u sredini i spustiti noge na pol. Za početak bi bilo idealno da krenete sa 6 do 8 ponavljanja, kasnije postepeno podizati do nekih 20. Radite po serijama sa odmorom i stezanjem između toga. Sad će vam vijeka pokazati kako to izgleda zapravo. Idemo još dva. Hop. Idemo još jedan. Leći pod motor. I tako recimo 6 do 8 ponavljanja za početnike napravimo u radu 20. Ponavljanja je bilo vidjeno 4-5 serija, odnosno prvo godine napraviti ovu vježbu i prebaci se na sljedeću. I zadnji! Daj se nema prenemaga, prigodi se popu proteine. Evo izvoli, ajmo. Moraš popu, sad je najvažniji jest nakon treninga. Pošto je vijeka umrla, ništa ljudi, vidimo se za 7 dana na novoj emisiji. U nastavku emisije pripremili smo korisne savjete o tome kako urediti vaš dom, brinuti se o svojoj ljepoti, ali i o zdravlju. Ne propustite! Uređivati svoj životni prostor doista je predivan zadatak, pa kad još pronađemo mjesto gdje možemo naći sve što nam je za to potrebno, onda samo preostaje osloboditi maštu. Butler's trgovina koja se nalazi u Ilici u Zagrebu, svojom će ponudom detalja ali i namještaja i vaš stan i dom učiniti zanimljivijim i ljepšim. Na 3 kata, na više od 650 kvadrata, Butler's u Ilici nudi sve što vam je potrebno za stilski savršeno opremanje doma.
Predivan namještaj, maštoviti dekorativni detalji kao i prijedlozi za originalne poklone, sve je to ovdje na dohvat ruke. I za nadolazeće blagdane uredite dom po vašem ukusu. Butlers je tu da i vaš dom učini oazom mira, topline, ljepote i ljubavi. Priroda se pobrinula da za sve te gobe i bolesti ponudi i pravi lijek, pravo rješenje. A kad odaberete kao izvor Alpe, možete biti sigurni da ćete imati biljke izuzetne ljekovite moći i aktivnih sastojaka. Kozmetika Alp Stories upravo je bazirana na takvoj filozofiji, jer je to prirodna kozmetika koja uči iz prirode te nastoji stvoriti formule koje su bogate i raznolike kao priroda u Alpama. Inspirirani dugom tradicijom ljekovite moći biljaka i modernim razvojem, uzimamo samo najbolje od prirode. Alp Stories koristi Baltazara, prvog robota u kozmetičkoj industriji. Baltazar nam pomaže izabrati sastojke i izmiješati u točno potrebnoj količini. Baltazar će stvoriti ono što vi zaželite. Alp Stories trgovina u Arena centru nudi vam njegu za cijelo tijelo, a aktivni sastojci poput mente, kadulje, nevena ili kamilice djelovat će njegujuće, blagotvorno i osvježavajuće na kožu cijeloga tijela. Alp Stories proizvodima možete njegovati i vašu kosu, te s pravom možemo reći da je ovo carstvo za njegu od glave do pete. Posebno ističemo da ovi proizvodi nemaju mineralna ulja, parabene, sulfate i umjetne boje, pa su primjereni i za vegane. Volite li sebe i prirodu? Odaberite Alp Stories. Kada govorimo o dnevnom odjevanju, to jest takozvanom casual looku, svima je prva asocijacija traperice, jer one doista nikada neće izaći iz mode, a i pristaju svakome, ženama i muškarcima, djevojkama i mladićima, mladima i starima. Ako volite odabrati neke od poznatijih brendova poput vječnih Levisica ili Mustanga, Wranglera, Gin Tonika, Broadwaya, Lija i slično, tvrtka Europa 92 pobrinula se da sav asortiman nađete na jednome mjestu. Više od 20 godina ovdje su svoje idealne traperice našli brojni zadovoljni klijenti i to diljem Hrvatske na 31. prodajnom mjestu, od sjevera do juga. A ova trgovina u Arena centru uvijek je prepuna zadovoljnih kupaca koji se s veseljem vraćaju po svoj novi par omiljenih traperica. Dođite i vi i ne zaboravite, traperice moraju biti sastavni dio vašega ormara. Europa 92. Butlers trgovina pronašla je i svoj prostor u Arena centru, pa ako želimo od svoga doma učiniti mjesto gdje je sve savršeno, svakako možemo životni prostor oplemeniti lijepim detaljima. Butlers svoju priču započinje još davne 1829. godine pod imenom Josten, no od 1999. kao Butlers uveseljava brojne klijente širom svijeta. Oslanjanje na tradiciju i postavljanje novih trendova u uređenju doma oduvijek su bili imperativi ovoga brenda. Butlers vjeruje da je dom tamo gdje nam je srce i da trebamo biti okruženi osobama te stvarima koje volimo. Svrha truda uloženog u dizajn i izradu ovog iznimnog kućanskog asortimana jest ta da upravo dom postane vaš osobni raj. Butlers. Kupine su, dokazano je, višestruko korisne za ljudski organizam. Grade naš imunitet, odličan su izvor vitamina i minerala. No u novije vrijeme mnogi od nas odlučili su kušati i kupinovo vino. I ono je poznato po bogatom sadržaju željeza te vitaminima B i C te ostalim brojnim mineralima.
Kupilek kupi novo vino koje smo pronašli u Arena centru, pomoći će vam i u probavi, te ga se rado preporučuje i kod anemije, iscrpljenosti, reguliranja krvnog tlaka i još niza zdravstvenih tegoba. No u Kupilek kupi novom vinu posebno će uživati gurmani, jer ohlađeno na 16 stupnjeva odlično je kao aperitiv prije jela. Stoga neka se boca ovog finog eliksira zdravlja i užitka nađe i na vašem stolu. Kupilek kupi novo vino. Dajemo riječ našim pokroviteljima i vraćamo se kroz nekoliko trenutaka. Ne birajte između vida na blizinu ili daljinu. Radije izaberite izgled. S progresivnim lećama Varilux uživajte u savršenom vidu i izgledajte savršeno u svim prilikama. Sada možete dobiti dva para Varilux progresivnih naočalnih leća po cijeni jednog. LiVision Optika Zagreb. Art Deco Mystical Forest, kolekcija make-upa inspirirana jesenskim šetnjama, florom i faunom. Mistične kombinacije boja od zemljano-pastelne, tople bež, tamno bordo i tamno zagasito sive pružit će vam lijepe uspomene na romantične sanjarske trenutke. Art Deco Mystical Forest, vaš jesenski korak u ljepotu. Ako za božićne i novogodišnje blagdane želite doista zablistati, pogledajte što preporučuju naši dermatolozi. Zagrlje ljepote redovito se brine o ljepoti vaše kože, a anti-age tretmani su nam vrlo bitni ukoliko želimo održati mladenačku ljepotu. Poliklinika Nola poznata je po tome da je uvijek ukorak sa svjetskim trendovima, te vam danas predstavlja još jedan neinvazivan tretman za kožu lica. Tretman je dakle, jedna novija, odnosno najnovija neinvazivna tehnologija. Tehnologija dakle, jednog face liftinga, dakle efekt koji se postiže bez kiruškog tretmana. Provodi se putem sitnih iglica koje nazivamo mikroiglice. Na različitim nastavcima ovisi zapravo koje područje tijela se želi tretirati. Dakle, napominjem tijela, odnosno lica. Na licu je zapravo vrlo zanimljivo što se može napraviti, odnosno tretirati bilo koja regija lica, znači od obraza do onih najfinijih, najosjetljivijih regija kao što su područje oko očiju, dakle fine lines i područje oko ustiju. Tretmane njege lica vrlo je važno provoditi u serijama, onako kako nam dermatolog preporuči, te onda redovito i održavati njegu. A i za kućnu uporabu preporučljivo je nabaviti kremice iz iste linije. Tretman se obično provodi u razmacima od 2 do 3 tjedna, u serijama obično recimo od 6 do 8 tretmana, a nakon toga se provode tretmani održavanja čiji ritam i broj individualno određen. S obzirom da nema nikakvih nuspojava na koži, zapravo tretmani se mogu provoditi u bilo kojem dijelu godine, znači od onih najhladnijih pa do ljeta, no mi dermatolozi uvijek volimo preporučiti zaštitu kože od sunca. Tako da zaštitni faktor i njega kože, osnovna bazična njega je uvijek potrebna. Dakle, nikad nije kasno da se pobrinete za ljepotu kože lica, a uz Dermatude kozmetiku rezultati će vas dovesti do savršenstva. U Zagrljaju ljepote brinemo i o ljepoti i zdravlju vaših zubiju. Pogledajte! Brinući se o vašim zubima, danas vas vodimo po nove savjete kako nadomjestiti jedan ili više izgubljenih zuba. Vodimo vas u Polikliniku Gjumlić. Evo ga, došli smo još jednom u posjetu u vašoj ordinaciji. Danas ćemo vidjeti jedan takozvani kiruški zapravo zahvat. O čemu se zapravo radi?
Ovako, danas imamo pacijenta koji ima djelomičnu bezubost, te se odlučio za nadomještanje tih zubi implantatima. Naravno ćemo ugraditi implantate, 3 implantata, da nadoknadimo njegove molare. Radit ćemo sustavom Nobel Baker, premium sustavom koji se danas koristi u svijetu. Danas ide kirurški dio, prva faza gdje ćemo ugraditi te zubne implantate, zašiti i ostaviti 3 mjeseca da osu integriraju bez zarasta u kosti. Nakon toga pacijent nam se vraća te postavljamo sukus formere, tj. Gingivoformere koji nam oblikuju gingivu i nakon toga idu otisci i izrada definitivnog rada. Koliko je ova metoda nadomjeska zuba tražena, koliko je in, puno se govori o implantatima? Tako, danas se o tome puno priča, to je danas rutinska operacija, rutinska stvar. Koristi se svakodnevno, 98,5% je uspješnost implantacije, implantata. Tako da je to nešto što se preporuča svima, ne oštećujemo druge zube, znači nema potrebe za izradu mostova s kojim bi morali brusiti i micati zdravo tkivo. Nadomještamo to u potpunosti i to je dugotrajno rješenje uz sreću i zahvalu pacijenta. Dakle, ugrađivanjem implantanata zapravo je gotov prvi dio procesa. Preostalo je, kad se implantant integrira u kost, staviti i zube. Sve to imat ćemo priliku vidjeti u Poliklinici Gjumlić za poprilici 2 mjeseca, koliko i traje ovaj proces spajanja implantanata i tkiva. Drago mi je da danas mogu ugostiti jednu doista zanimljivu osobu, a o kom je riječ pogledajte u narednim minutama. U Zagrljaju ljepote danas imam posebnog gosta. Ako ste ljubitelji glazbe i pratite domaću scenu, poznate ga, sa mnom je Božidar Jancetić. Dobar ti dan, Boboj! Dobar dan. Jel Boboj ili Božidar? Kako ćemo onda? Boboj je službeno, a ime je Božidar. Već dugo zapravo sviraš u jednom te istom klubu, mada to je standard. Da, to je standard. Tam sam rezident u tom klubu, u Dva volana. U Gornjem Dragonošcu, ima dosta ponuda sa strane, tako da, ima me svuda. Kada radiš nekakvu klipsku obvezu, neke podiške pjesme, kako to pjesme mora biti? Šta najčešće biraš? Pa jednostavno osjetim ono što ljudi vole, što prepoznaju, kad osjetim da to ljudima odgovara, onda je dobro napraviti neku obradu na tome, malo pojačati taj beat, da bude klubski, da ljudi još više dožive tu pjesmu u stvarnosti, kako bi to trebalo biti. Dobro, ali jesu domaće stvari ili jesu, to može biti domaća stvar, može biti pomiješana sa nekom stranom pjesmom u nekom mashupu, tako da ona bude interesantna, da imamo spoj strane muzike i domaće. Da, vidim da često kad su neke slike sa nekakvih večeri, budu tu cure, budu tu djevojačke. Dobro to ti radi, zabavljaš. U principu su zadovoljni, pjevamo skupa, veselimo se zajedno, sve. Pjesmu za koju se snimio spot, malo nam reci nešto o njoj, to je tvoja pjesma, da. Autorska, jel? Da, tako je, autor teksta je Siniša Biško, za produkciju je zaslužen Luka Kovačić, mladi producent koji je Ivan Zako radi na albumu sad. Rađena je pjesma, spot sniman u tvornici Katran. Dario Godić je bio zaslužan za taj spot. Pozdravljamo i njega ovim putem. To je to u principu. Na glazbu se radio ti? Sve je rađeno. Siniša radio tekst i glazbu, dok je za produkciju zaslužan Luka Kovačić. E sad pazi, jesi bolji kao DJ i kao pjevač? E to sad vidiš, tu si me našla, ja ne znam, to neki ljudi presude. Dobro, a pjevaš još neke pjesmice ovako kad je neki dobar tun, pa da, uzmiš mikrofon? Da, uzmem mikrofon, volim biti na mikrofon, obožavam pjevat, tako da, isto koji ti, to sam imao prilike vidjeti. Moramo biti nešto, pazi, ovo s harmonikom bi bilo iznenađenje, baš. Okej, radio si neke suradnje.
jesam, bila mi je čast da su me dečki iz Pirata pozvali u svoj spot 200%. To smo snimali na moru na Krku, radio sam im i neke obrade za njihove autorske pjesme. Radio sam Saši Matiću jedan official remix za njegovu pjesmu Nađi novu ljubav i tako ima dosta obrada. Bravo, a očekuješ, koji su sad planovi stići na Božić, Nova godina, ćeš svirati ili ćeš odmarati jesti kolače? Neću odmarati jesti kolače, radno je stalno, pripremam već novu pjesmu za koju sam ja pisao tekst. Tako da... Da li je ljubavna, socijalna, koja je tematika? Pa naravno, ljubav je uvijek na prvom mjestu, uvijek samo ljubav. Dobro, i Nova godina, rekao si isto radno, vjerojatno da. Još nije definirano, ali radno sigurno. E dobro, sad ti si direktno u toj klubskoj glazbi, direktno si vezan uz DJ. Kakva je... Dakle, kakav je odaziv te glazbe u Hrvatskoj? Znamo da vani postoje DJ koji zarađuju silne novce na toj, a kako to naši gledaju? Jel tu ima kruha što se veli? Pa ima, ali se za to treba jako puno potruditi, ne treba biti isti, treba nešto svoje raditi, treba biti drugčiji od svih. Polako to dolazi kod nas, naša klubska scena se širi, ima sve više DJ-eva po klubovima, tako da ljudi to vole. Da, da. Ima nekih poznatih koji zapravo jedno te isto ime često vidimo, jel? Pa da. Je li to težak posao? Pa svaki posao je težak, tak je i ovaj. Treba jednostavno raditi svaki dan, vježbat, slušati stvari koje su aktualne. Jednostavno trebaš komunicirati s ljudima da osjetiš kako oni dišu. Ali ima i cura koje su u tom poslu. Pa ima i cura, da. Jako je lijepo vidjeti mlade DJ-ice koje se time bave. Kod nas ono dolazi, kako se zove ona, Niki Belucci, da ona često dolazi. A imamo neke Hrvatice koje su tvoje kolegice? Pa ja mislim da ima par Hrvatica, ja ih nisam još upoznao, ali sam vidio da rade po klubovima, tako da... Vidiš. Zanimljivo, jako interesantno. Sad molim te, otkri mi tajnu. Svi vi DJ-i imate ono, ko za peć palačinke na želju. E, baš to. Da, to. Čemu to služi, to i? Osim za premiksavnje. Što to zapravo je? To je gramofonska ploča, odnosno gramofon. Mislim, ima i gramofonski ploča, to je ono, u početci su bili time, u tome, tako vidi, a sad su već postali, ona tehnika ide naprijed, pa su to kontroleri, ima raznorazne, svaki dan nešto novo izađe, jednostavno ono, treba stalno to pratiti. To je, mislim, to je naša oprema na koju mi, ono, kako bi se to nazvalo... S time radiš. S time radiš i moraš biti u tome ono, profesor toga, ono, moraš se igrati s tim i biti tu virtuoz u tome. Da. Da bi zabavio publiku i dao i nešto novo. Dobro. Ti si jedini DJ za kojeg ja znam da si u kolicima i da. To ti sjajno ide. Je, koliko je. Ti je to, koliko te onemogućava ili te uopće ne pa, ne omogućava me uopće, mislim. Ja idem svuda, radim svuda, jednostavno voziš. Vozim, idem na gaže, imam svoje ljude koji sviram, idem da ljudi mi pomažu koji su zaslužni za moju tehniku koji nose, moju opremu. Ja kad dođem, čeka me sve složeno, ono... A vidiš, ima tu svojih prednosti. Tako, da. Dobro, što misliš, da li je možda doista ta tvoja životna situacija ti malo pomogla da se više posvetiš glazbi? Možda se ne bi toliko posvetio. Pa ja sam od malena u glazbi, ali sad baš ono, u zadnje vrijeme se... Baš sam posvećen tome i pa možda i je ta ozljeda pomogla da se još više posvetim tome da. I da još više... Razmišljam, imam više ideja i tako da... Dobro, znači planovi su, idemo samo dalje? Samo dalje, nema stajanja, nove pjesme, novi tekstovi, novi klubovi i... Daj mi nam samo još kaži ko te žele slušati, rekli smo Dva volana, to je petkom? To je subota. Subotom. To je subota. A petkom imaš? A petkom je Leteće u weekendu, tako. Dobro. I gledamo naravno i dalje spot za tvoju pjesmu, tako da ćemo se vjerojatno vidjeti uskoro sa novom. Imaš već neku ideju o nekoj suradnji, nešto? Nešto se kuha, ali nećemo da sad još podavati. Kuha se, vidimo da se kuha. Dobro, okej, okay, onda se vidimo na jednom od tvojih svirki, vjerujem da ćemo se dobiti za bakticu, koja ima djevojačku rođendan i kaj još, sve. Sviramo sve. Sve, sviramo sve. Dobro. Za svakog nešto. Hvala ti lijepo. Hvala i vidimo se. Vidimo se.
emisije pripremili smo korisnu priču o zdravlju vaše kose. Kako anemija može utjecati na ispadanje kose, naučili smo od stručnjaka. Anemija zbog manjka željeza često je stanje. Željezo je neophodno za proizvodnju crvenih krvnih stanica koje djeluju kao prenositelji kisika u krvotoku. Ona, kao i druge vrste anemije, primjerice ona nastala zbog manjka vitamina B12, može za svoju posljedicu imati ispadanje kose. Više o tome reći će nam doktorica Ana Marija Buntić, triholog iz 101 Her klinike. Anemija uzrokovana nedostatkom željeza najčešće se javlja kod žena mlađe dobi uslijed obilnih menstrualnih ciklusa i trudnoće, no i muškarci mogu bolovati od nje. Obzirom da dugo ostaje neprepoznatom, gubitak kose u sklopu siderokenične anemije kod muškaraca često se pogrešno proglašava nasljednom ćelavošću. Simptomi anemije uključuju bljedoću, konstantan osjećaj umora unatoč dovoljnoj količini sna, letargiju, osjećaj nedostatka daha te ubrzan rad srca, no isto tako i stanjenje i gubitak kose, što se očituje proređivanjem kose kroz duži period, njezinim pojačanim ispadanjem kod pranja kose ili češljanja, te suhoćom i lomljivošću dlake. U sklopu anemije narušena je ravnoteža između ispadanja kose i njezinog rasta, jer je regeneracija kose slabija u odnosu na ono što je normalno. Kosa bi se trebala početi obnavljati povratkom razine željeza na normalu. Poboljšanje prehrane u smislu uključivanja prirodnih izvora željeza u svakodnevnu prehranu također može pomoći. Dobri izvori ovog metala su crveno meso, jaja, integralna riža, riba i tamno zeleno lisnato povrće, kao i špinat. Nadomjesna terapija preparatima željeza i poboljšanje prehrane prema našem iskustvu ipak najčešće nisu dovoljni za potpuno obnavljanje kose, već je potrebno uključiti dodatne tretmane za stimulaciju rasta kose koji uključuju terapiju 101 tonicima, lasersku biostimulaciju i mezoterapiju. 101 tonici za kosu s biljnim ekstraktima za zaustavljanje ispadanja i ponovni rast kose, koji reguliraju ciklus dlake, omogućuju produženje faze rasta dlake, a time i njezinog životnog vijeka. Tim mehanizmom djelovanja direktno se zaustavlja intenzivno ispadanje kose. Nutritivni tonici koji hrane folikul dlake neophodnim vitaminima i mineralima ojačat će oslabljenu i lomljivu kosu. Laserska biostimulacija je jedan od ključnih tretmana za rast kose zbog potencijala revitalizacije, odnosno vraćanja u život folikula dlake. Laserska svjetlosna energija osigurava rast i diobu stanica korijena dlake te potiče njezin rast. Mikroneedling mezoterapija predstavlja automatiziranu seriju preciznih mikroupoda koja putem mehanizma zacjeljivanja djeluje stimulativno na matične stanice i signalne puteve u korijenu dlake. Osim ovim mehanizmom, mezoterapija djeluje i putem bakrenih tripeptida i brojnih 101 biljnih ekstrakata koji kontroliraju ispadanje kose i hrane folikul. U 101 Her klinici, sofisticiranom dermatoskopskom aparaturom, analizira se stanje vlasišta, aktivnost folikula, stupanj gubitka kose, promjene na dlaci. Na temelju izmjerenih parametara, liječnici triholozi postavljaju točnu dijagnozu i planiraju terapiju. Primijetite li povećano ispadanje kose, obratite se stručnom osoblju 101 Her klinike kako bi se ustvrdilo je li anemija doista uzrok ispadanja ili uzrok treba tražiti u drugim stanjima koji mogu dati slične simptome. Stigli smo do kraja još jednog zagrljaja ljepote i vjerujem da ste i danas pronašli nešto za sebe. Vidimo se opet za 7 dana, a u toku tjedna možete pogledati i naše reprizne emisije. Lijep vam pozdrav!